Vrlo često postavljaju mi roditelji i drugi edukatori, stručnjaci pitanja komunikacija, razvoj funkcionalne komunikacije, razvoj govora, kako da ih učimo riječi. No, međutim, ja vama želim ovdje skrenuti u ovom videu pažnju na neverbalnu komunikaciju, koja je toliko važna i imam osjećaj, radeći svoj posao, da vrlo često zaboravljamo na važnost neverbalne komunikacije. Kada govorim neverbalna komunikacija, mislim na mimike, mislim na geste, znači na pokrete lica, na pokrete tijela. Mi svakodnevno koristimo različite načine komuniciranja, kako riječi, kako kroz govor, tako kroz pokrete lica i tijela. I djeca s teškoćama u razvoju, većina njih je, kad su bile još bebe, preskočila neverbalne načine komuniciranja kroz osobe koje su se brinule o njima, prvenstveno roditelji, a onda i drugi članovi obitelji. Neverbalna komunikacija je teža. Ona uključuje, znači ti da bi komunicirao na neverbalni način, ti moraš da gledaš, da uključuješ svoju pažnju, pozornost, da pratiš što ti ta osoba želi reći i da razmisliš, znači uključuješ svoj mozak i na taj način donosiš odluke. Znači nije samo da je sluh uključen, znači puno je kompleksni način komuniciranja, ali je puno učinkovitiji. I stoga vas pozivam da počinjete uočavati na koji način vaše dijete komunicira i ako treba razviti neverbalne načine komuniciranja, pomognite mu. Pomognite, znači ne samo vašem djetetu, nego i učeniku, studentima, obraćam se sada i svim učiteljima, edukatorima. Tako da budite hrabri i uključite različite načine komuniciranja, riječi, mimike, geste, sve.